Želite li koristiti Gmail kao task manager? Funkcija odgođeno ili snooze mogla bi vam pomoći. Recimo da ste dobili mail koji zahtijeva od vas da napravite izvještaj u nekom roku. Umjesto da taj mail ostane u ulaznoj pošti i čeka izvršenje, možete uraditi sljedeće. Selektirajte mail, kliknite ovdje na 3 točkice i odaberite odgodi. Gmail će vam ponuditi neke opcije. Ako niste zadovoljni s njima, kliknite odaberi datum i vrijeme. Recimo da odredimo 14. ožujka. Kliknemo spremi. Primjećujemo da se taj mail više ne nalazi u ulaznoj pošti. Gdje ga možemo pronaći? Ovdje s lijeva pod odgođeno. Taj mail stajat će ovdje do 14. ožujka do 8 sati. Nakon toga će se ponovno pojaviti u ulaznoj pošti i to na vrhu. To će biti znak da je došlo vrijeme za izvršenje zadatka. Što ako želimo promijeniti datum? Moramo otići u odgođeno i kliknuti na taj mail. Potom kliknemo poništi odgodu i mail će se ponovno pojaviti u ulaznoj pošti. Potom možemo postaviti novi datum. Želite li još ovakvih trikova? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.